iz Katekizma Katoličke crkve broj 497. Evanđeoski izvještaj vide u djevičanskom začeću božansko djelo koje nadilazi svako shvaćanje i svaku ljudsku mogućnost. Što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga, kaže anđeo Josipu o Mariji, njegovoj zaručnici. Crkva u tome vidi ispunjenje božanskog obećanja na usta Izaije proroka. Evo, djevica će začeti i roditi sina, prema grčkom prijevodu Matej 1.23. Objava nije pristupačna nikakvoj znanstvenoj metodi, nego vjeri, koju čuva i neprevarljivo tumači crkva. Ona je u Novom Zavjetu ne samo odgovorila vjerom na objavu djevičanskog začeća i rođenja Isusova, nego i kroz svu povijest na tom inzistirala apostolskim ispovijestima i simbolima vjere koji potječu već od drugog stoljeća. Prihvaćanje objave vjerom cijele crkve veže i egzegezu. Zato je teologija najprije znanost koja pozitivno utvrđuje i potom razumijeva i tumači. Te zadatke ima obavljati i naspram vjere u djevičansko rođenje. Sve izjave o djevičanstvu imaju kristološko značenje. Marija je u njima nerazdvojivo vezana za Sina Božjega koji je postao čovjekom. Što je rasvjetljenija tajna Sina, tim je rasvjetljenija i tajna Majke, koja ovisi o tajni Sina i njome se tumači. U samim evanđeljima najprije je opisana tajna utjelovljenja i njegovo značenje po ljudsko spasenje. Tek se potom govori o Mariji, njezinoj tajni i ulozi u spasenju ljudi. Crkva je od početka slušala svjedočanstvo pisma o Isusovu djevičanskom rođenju i prihvaćala ga vjerom. Prvih 5 stoljeća povijesti crkve i dogma karakteristični su po naporu osvjetljavanja Kristove tajne. Nakon upornog istraživanja uspjelo je na Kalcedonskom saboru 451. godine staviti u čvrste oblike.